فقط بين البلدين علاقات. Odnos između dvije zemlje su jake, sadašnje, u sadašnjosti, a bit će takve i u budućnosti. Kraljevina Saudijska Arabija Bosnu i Hercegovinu smatra zemljom sa kojom će se uvijek povezivati u budućnosti. Bosansko-hercegovački narod je hrabar narod, borben narod. Kada smo 2000. godine bili u zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini, tada je kralj Salman zahtijevao da u isto vrijeme i na istom mjestu se sastane sa predstavnicima svih religijskih konfesija u Bosni i Hercegovini, dakle islamske vjeroispovijesti, rimokatoličke, pravoslavne i predstavnicima jevrejske zajednice. Svakako, Kraljevina Saudijska Arabija je opredjeljena da investira u jačanje ovoga mirnog suživota u Bosni i Hercegovini. I u budućnosti možemo očekivati samo dobro. Sa njegovom ekscelencijom, predsjedavajućem predsjedništva Bosni i Hercegovini i predsjedavajućem vijeća ministara imali smo duge i plodonosne razgovore i svakako da u budućnosti možemo očekivati investicije i u privatnom i u državnom sektoru. Nema sumnje da je ovo jedna značajna posjeta. Princ Salman je predsjednik Generalnog komiteta za turizam i kulturno nasljeđe u Kraljevini Saudijskoj Arabiji. S druge strane, značaj ove posjete je što ona ojačava međusobne mostove saradnje kulturne između ove dvije zemlje. Ovo je jedna službena posjeta, u sklopu nje njegova ekscelencija je posjetila predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, predsjednika vijeća ministara i nadamo se da će se kroz nju otvoriti nove prilike za buduću saradnju. بين البلدين الصديقين.